Dobrodošli u Kontraste, ja sam Saša Čeramilac. Za otprilike 2 mjeseca istječe mandat izvanredne uprave u Agrokoru. Kako se približava rok za postizanje nagodbe agrokorovnih vjerovnika, rastu tenzija, ali i sve više nedoumica i pitanja na koje nadležni ne daju odgovore. Najveći kamen spoticanja su financijska izvješća za prošlu godinu koja bi trebala potpisati direktori poduzeća u sastavu koncerna, nakon čega te tvrtke postaju insolventne. O posljednjim događajima u postupku izvanredne uprave u koncernu Agrokora razgovaram s Mihaelom Grubišić-Šeba, financijskom analitičarkom, i gospodinom Islavom Kolokužićem, sucem Trgovačkog suda u Zagrebu. Odmah da objasnimo za naše gledatelje ti posljednji događaj i što zapravo znači insolventnost, što bi to trebali financijski, odnosno direktori sastavnica Agrokora, dakle svih onih poduzeća, Jamnica, Ledo i tako dalje, potpisati. A baš ne žele. Da, ovdje se radi o načinu knjiženja jamstava. Što je potraživanje u insolvencijskom pravu? Dakle, potraživanje je nešto što je nastalo. Dakle, dobro, ono što ste isporučili robu, dali novac, platili kao jamac određenu ratu za nekoga. Što su jamstva? Dakle, jamstva nisu potraživanja. Jamstva se knjiže vanbilančno. Dakle, samo to da kada vi poslujete s drugima, da oni znaju da ste vi jamac i da postoji mogućnost da ćete vi kao jamac za nekog drugoga nešto platiti. Ovdje se želi, dakle i to je glavni problem, želi se da ta trgovačka društva koja ne možemo govoriti u sastavu Agrokora, jer su ovaj stečajni postupak uvučena i trgovačka društva nad kojima Agrokor ima samo 25% dakle, vlasništva, što dakle, nikada se nije smjelo dogoditi, i zahtijeva se da se ta jamstva knjiže kao trošak. A što, dakle, kao da je novac potrošen zapravo. Kao da je novac potrošen. Uh-huh. To da prevedemo na jednostavan jezik, to bi vam značilo kao da vi idete prijatelju jamčiti za kredit banke. I u trenutku potpisivanja ugovora kod javnog bilježnika, kad ste se potpisali, obratite svom prijatelju i kažete, molim vas, isplati mi 100.000 eura. Dakle, vi nemate potraživanje. Vi samo ako za njega platite jednu ratu, imate potraživanje za tu ratu. Uh-huh. Što to dugoročno zapravo znači za upravu? Zašto uprave to ne žele potpisati? Kruže priče da bi oni zapravo mogli kazneno odgovarati ili svom osobnom imovinom za sve ostale dioničare. Sami ste rekli, nije 100% Agrokor vlasnik svih kompanija. Tako je. Dakle, imamo tu dva osnovna problema. Jedan je problem ovaj način knjiženja, dakle, tih jamstava. Jer vidimo, dakle, u rješenju Trgovačkog suda utvrđenim tražbinama, utvrđene tražbine su bile 30 milijardi, sad plus ovih 7 milijardi ili 8 Sberbanka, znači nešto manje od 40, a 70 milijardi kuna su prijavljena potraživanja temeljem jamstava. To je jedan par. E sad, drugi dio koji proizlazi iz Zakona o trgovačkim društvima, što se događa kada vi u dioničkom društvu, dakle kada imate suvlasnike, vi kao, dakle, član uprave zadužujete potencijalno društvo potpisivanjem jamstva bez skupštine, dakle, dioničara. Dakle, kada vi date manjinskom vlasniku, jer to je činidba, vi njemu dajete činidbu da se vi zadužujete za primjerice 2 milijarde kuna, a niste dobili niti jednu lipu od te 2 milijarde kuna, a niste zatražili niti suglasnost od vlasnika, dakle od 75% dioničara, tu nastaje problem. Dakle, tužbe koje mogu uputiti dioničari prema osobama koje su potpisale te jamstvo. Evo, neki dan su suglasili financijski vjerovnici koji su rekli, ali to je jedino moguće rješenje, naši stručnjaci su to pregledali, tu nema straha, to se mora napraviti, a oni koji su protiv toga zapravo podrivaju cijeli ovaj proces. Pa naravno da se financijski vjerovnici bore za sebe. Financijski vjerovnici su ti koji su zapravo profesionalni preuzimatelji rizika. Oni su vidjeli ograničenja u prospektima dužničkih financijskih instrumenata, konkretno obveznica, da se na sva jamstva primjenjuju hrvatske odredbe, odredbe hrvatskog prava, što je gospodin Kolakušić malo prije spomenuo, što znači da su operativne kompanije Agrokora zaštićene. Sva jamstva su zapravo bila izdana na ime Agrokora DD, dioničkog društva, a to što su državne institucije pustile dugogodišnju praksu uzvodnog i nizvodnog i horizontalnog financiranja između sastavnica koncerna, to je onda nešto drugo o čemu bi trebalo razgovarati. U svakom slučaju to može se smatrati nekakvom čak podložno i krivičnom odgovornosti, ali definitivno nema veze sa pokušajem da se određene solventne kompanije proglase insolventnima.
Također bih htjela reći da insolventne kompanije nemaju nikakvu podlogu u revizorskim izvješćima, čak koja je radio PricewaterhouseCoopers za proglašenje insolventnima, jer u svim revizorskim izvješćima za operativne kompanije stoji da one imaju neometan kontinuitet poslovanja. Znači, vi ovdje zdrava društva gurate nasilno u stečaj uz pomoć jamstava. Našim gledateljima, to kad se kaže insolventnost, to znači da zapravo firma ne može, tvrtka ne može podmiriti svoje obaveze, propada narodskim rječnikom i plan je zapravo otvoriti nove firme, zrcalna firme koje bi se isto zvale i samo bi se sve što je pozitivno, imovina i sve skupa prebacilo u nove firme, a dugovi bi ostali u tim starim firmama koje zapravo propadaju tako u tom trenutku. Ovo je problem je u tome. Koje je vlasnik tih novih firmi? Evo još možda da pojasnim ovaj dio, dakle, oko tih jamstava. Dakle, svaka bilanca društva, o toj bilanci, dakle, ovisi da li je netko solventan ili insolventan, dakle, da li može podmiriti svoje tekuće obveze. Jer, evo, sad zamislimo, vi dignete kredit za stan u iznosu 300.000 eura, vaša plaća 10.000 kuna. Jeste li vi insolventni ili niste? Dakle, ako vi možete platiti tu ratu koja vam iznosi 8-9.000 kuna, vi ste solventni. Sljedeći mjesec vi ste solventni. Dakle, takva je situacija i ovdje. Sad moram još dodatno pojasniti ta jamstva. Dakle, ta jamstva ne smiju se knjižiti na trošak. Vi imate, dakle, prihodovnu stranu i rashodovnu stranu. I sada, ako jedno društvo prihoduje 1.000.000.000 godišnje i ima trošak poslovanja 800 miliona, ono je 200 miliona kuna u plusu. Međutim, ako vas se natjera da vi 3.000.000.000 kuna koja su jamstva upišete na rashodovnu stranu, dakle, vi ste u minusu i vi ste insolventni. Dakle, tu je ključ cijeli. Ali jamstvo niste platili. Jamstvo je jamstvo. Upravo tako. Platit ćete ga eventualno nekada ako dođe na naplatu. Upravo tako. Tako je, ali ovdje se sili jednokratno dospijeće svih dugova i sili se da firme koje imaju dugoročnu perspektivu poslovanja zapravo propadnu zato što netko ne želi refinancirati dug. Ako pogledate, svo zaduženje Agrokora dospjelo na datum 10.4.2017. Datum kada je počela izvanredna uprava. Tako je, datum kada je počela izvanredna uprava, ali unutra imate još dospijeća dugova prema financijskim vjerovnicima, prema izdavateljima obveznica koja su na 2018., 2019. i 2020. I vi zapravo imate situaciju gdje tipično Agrokor zbog povećanog kreditnog rizika se nije mogao zaduživati na duži vremenski period nego na maksimalno na razdoblje od nekakvih 5 godina. Sada smo mi već prošli 2017. dobrim dijelom zakoračili u 2018. Znači mi imamo dugove do nekakve 3,5 godine još dospijeće i umjesto da se pokuša refinancirati, da se na teret budućih očekivanih prihoda usklade obveze, vi ovdje namjerno zbog kreditnog rizika kreiranu ročnu neusklađenost prihoda i rashoda želite zacementirati i želite ova društva koja su u potpunosti solventno gurnuti u stečaj. Ono što je neobično, evo, neki dan je i Frank, jedna kompanija, velika hrvatska kompanija, izašla sa priopćenjem. Kompanije ne vole komunicirati priopćenjima na taj način, u kojoj su upozorili upravo na čitav niz nekakvih, možemo reći, propusta da ne mogu dobiti odgovore od trgovačkog suda na svoje upite koji vodi ovaj postupak, da još nije osnovano, da još uvijek funkcionira kao privremeno vjerovničko vijeće, da nije osnovano vjerovničko vijeće. Možete li pojasniti o čemu se zapravo tu radi? I kako je moguće da sud ne odgovara stranci u postupku? Pa, dakle, sud je u ovom postupku. U Hrvatskoj postoji insolvencijsko pravo koje, dakle, ima stečajni zakon koji u sebi obuhvaća i predstečajni i stečajni postupak. Samo da pojasnimo, dakle, Frank je jedan od vjerovnika. Tako je. Dakle, isporučivo je robu Agrokoru, ta roba mu još nije plaćena. Mislim, tu postojimo, dakle, povezana društva u sustavu Agrokora. Većina njih je i vjerovnik i povezano društvo. Dakle, tu su isprepleteni odnosi. Tu su neku financirali određena društva u Agrokoru, mjenicama. Dakle, sve je to vrlo isprepleteno. Koji je glavni problem ovog zakona? Dakle, taj zakon je donesen i sud je pretvoren. Dakle, sud i vjerovnici su pretvoreni u pasivne promatrače bez ikakve mogućnosti djelovanja. Sva vlast je dana izvanrednom povjereniku. Dakle, sud nije mogao izabrati nekog drugog povjerenika, ne već samo isključivo onu osobu koju je predložila izvršna vlast. U normalnom postupku, dakle, vjerovnici bi stvorili svoje neko vijeće koje bi onda odlučivalo, dakle, o nagodbi, o tijeku postupka i u svemu. Ovdje se to ne događa, zato što je zakon ovlastio izvanrednog povjerenika da on predloži članove privremenog vijeća. Da li sud mogao neke druge?
Nije. Da li su ti članovi privremenog vjerovničkog vijeća izabrani od strane vjerovnika? Nisu. Da li oni njih predstavljaju? Ne. Kako bi ih predstavljali? Ali kaže se, ako ih oni nisu izabrali? Ono, dakle, to je privremeno vjerovničko vijeće. A ono vjerovničko vijeće kao stalno, finalno vjerovničko vijeće, tu se kao vjerovnici trebaju dogovoriti ko će biti članovi toga. Ako se ne dogovore, a sljedeći tjedan ističe taj rok, ako se ne varam, onda će sud imenovati. Ali možete mi pojasniti, mislim, dva mjeseca smo prije kraja cijelog procesa, da se tek sad formira zapravo vijeće. Ali mi smo tu imali mogućnost, dakle, ta jedna osoba koja je cijelo vrijeme odlučivala, dakle, da su bili vjerovnici, da je bilo stalno vjerovničko vijeće, ja sumnjam da bi bio roll-up, jer roll-up je i protuzakoni. Dakle, on je suprotan i zakon o postupku izvanredne uprave. On je protivan svemu, i na današnji dan i na dan kad je zaključen. To je potpuno nedozvoljeni ugovor. I da li bi se to tako nešto moglo dogoditi da je osnovano vjerovničko vijeće? Ja čisto sumnjam da bi se to moglo. Dobro, ovo je sad zanimljivo. Ko bi to trebao sve istraživati da je nešto protuzakonito, nije protuzakonito? Ko će u konačnici odgovarati? Dakle, hoće to vam je državne kao institucije bi da trebale se uključiti. Meni je čudno, pa li zašto već institucije ovo rade? Državne institucije su donijele takav zakon. Da. Upravo tako. Dakle, sva pljačka u Republici Hrvatskoj je uvijek bila utemeljena na zakonu. Tako nešto slično se događa i danas. Kako vidite budućnost samog koncerna Agrokor ako se nastavi i povezanih društava, ako se nastavi ovim smjerom u kojem se sada zapravo ide i kojim se gura da se ide? Ja ne vidim nikako dobro. Ono što nije u redu je da je vremenski horizont ove transakcije 2021. godina. To je to. Kako to mislite? Možete pojasniti? Znači, oni su rekli da će provesti transakciju negdje do kraja 2018. 2019. godine, da će obaviti sve pripremne radnje za transakciju. 2020. 2021. godine završava, odnosno malo duže, završavaju ovi rokovi što su dane pogodnosti dobavljačima na nekakvih 3 do 5 godina. Oni će moći imati 50-15 metara polica u maloprodajnom lancu u Konzumu. Što se događa nakon toga? Ja zaista evo ne mogu predvidjeti zato što nije rađena uopće nikakva cost-benefit analiza učinka ovog propisa, ne samo što je nezakonit, ne samo što je neustavan, nego nije rađena nikakva analiza njegovog učinka na državni proračun, na sve fizičke i pravne osobe koje su pogođene ovim zakonom. Nije rađena procjena učinka na hrvatsko gospodarstvo. Ne treba zaboraviti da Agrokor nije samo kompanija od sistemskog značaja, nego je ona i od strateškog značaja. Znači, ako gledate umreženost Konzuma i njegovu vezu sa maloprodajom, sa prerađivačkom industrijom, sa prehrambenom industrijom, onda to nosi jako velike reperkusije na bruto domaći proizvod, na izvoz, na zaposlenost. Mene ovdje smeta što se amnestija traži od regionalnih ministara gospodarstva umjesto da se pita dionike procesa. Manjinske dioničare konkretno niko ništa nije pitao. Manjinske dioničari nisu niti pitani da žele li sudjelovati bilo u protuzakonitom roll-upu, bilo u dokapitalizaciji društava. Zaposlenike ovdje nitko ništa ne pita. Očito da ne pita ni članove uprava ni nadzornih odbora. Kad kažete manjinski dioničari, tko su zapravo, možete neke primjere manjinskih dioničara, dakle tvrtki koje sada su spomenuli, koje su dakle, nisu dio koncerna, ali su tvrtke koje su povezane, dakle Jamnica, Ledo, Tisak i tako dalje. Manjinski dioničari imaju udjele. Čisto da gledateljima približimo. Većinski vlasnik kompanije je Agrokor, čiji je vlasnik Ivica Todorić. Osim njega, u operativnim kompanijama, znači sastavnicama koncerna, upravo u ovom zdravom dijelu koji se želi prikazati insolventnim, manjinski dioničari su brojne fizičke i pravne osobe. Ovisi kako od kompanije do kompanije su primjetne razlike. Znači, to su kompanije većinom koje su bile restrukturirane, brendirane, koje su bile izlistane na burzi i koje su podlijegale pravilima javnog izvještavanja. Jesu li možda mirovinski fondovi bili? Jesu. Mirovinski fondovi su u dijelu operativnih kompanija. U dijelu operativnih kompanija su također hrvatski branitelji. Tu su druge pravne osobe koje su ulagale, recimo, mislim da su i američki investicijski fondovi unutra. Također brojne fizičke osobe. Ima ih. I znači, ovim postupkom oni ostaju bez svega. Tako je. Znači, hrvatski mirovinski fondovi, taj drugi stup dobrovoljni mirovinski, oni će biti u minusu, odnosno ostaju bez. Oni već jesu u minusu, ali oni su veliki dio, ja mislim, prodali već. Mislim, nisam 100% siguran. Na kraju procesa, ko će biti vlasnik Agrokora i tih svih kompanija o kojim pričamo?
to trebate... Može li se uopće to sada razlučiti ili znati? Pa, to će očito, ako se ovako nastavi, ako se nešto ne poduzme, biti oni kupci udjela od financijskih vjerovnika. Naime, financijski vjerovnici primarno nisu zainteresirani za ulaganje u nekakav realni sektor. I kad pogledate, oni uopće nemaju... Da, se kaže da bi se bavili biznisom. Oni primarno nisu takva vrsta investitora, niti su oni uopće mogli očekivati vlasnički udjel. S obzirom da se njima sada ovdje u ovom postupku praktički nudi na pladnju vlasnički udjel, naravno da se oni za njega bore. Jer i u slučaju Agrokorove obveznice, recimo da su ulazile u kategoriju nekakvih rizičnih obveznica, junk bonds, što znači da u slučaju da dođe do defaulta, da ne dođe do isplate tražbina po obveznicama, ti obvezničari zapravo od dužnika imaju pravo i u pravilu traže plan restrukturiranja. I ovdje ne vidim nikakav ozbiljan plan restrukturiranja. Ovdje vidim konverziju obveza u vlasništvo. Kada je krenula izvanredna uprava, tada je politika i izvanredna uprava objašnjavala, tada Ante Ramljak, dakle, što je cilj svega? Restrukturirati Agrokor, sačuvati radna mjesta, a da porezne obveznike to ništa ne košta. E sad, gospodine Kolakušić, vas pitam, suda se Trgovačkog suda, spomenuli ste par puta i riječ da je nešto i protuzakonito i nezakonito i tako dalje. Da li ovim postupkom, pogotovo ovom sada finišu što se događa, država na neki način otvorila svoje bokove i omogućila tužbe protiv sebe? A kad kažem država, ako te tužbe budu izgubljene za naknadu štete, to će morati podmiriti porezni obveznici. Mi smo to uvijek. Dakle, ja od prvog dana, prije nego što je izglasan taj zakon, jer naravno iskustveno je bilo potpuno jasno kako je on glasio, da će dovesti do ogromnih tužbi. Dakle, to je bilo potpuno jasno. Tko to može platiti? Tko je vlasnik šuma, mora, države, teritorija, svega? Mi, hrvatski građani. Dakle, mi smo vlasnici i tih obveznica, dionica, svega smo mi bili vlasnici. Dakle, uvijek na kraju ispaštamo mi. Nažalost, dakle, ovdje se dogodila ona temeljna situacija koja svima daje prostor za tužbu. A to je da je država intervenirala na neobičajeni način samo na točno određene osobe. Kada vi primjenjujete zakon jedne države, koliko god on bio loš, ali vrijedi za sve jednako, ne postoji nikakva osnova za tužbu. I niti jedan arbitražni sud nigdje, niti u državi, niti izvan, neće presuditi u vašu korist. Svi ste jednaki pred zakonom, pravila vrijede jednako za sve, bila su poznata. Samim donošenjem tog zakona potpuno su otvoreni bokovi i tako dalje. Dakle, ali kompletno smo se otvorili. Tada se govorilo da se ne može ići u predstečaj, da se ne može ići u stečaj, da bi to značio kolaps hrvatskog gospodarstva i gubitak brojnih radnih mjesta. Dakle, onda se sve to strašno što se vidimo da se događa, gdje se milijarde kuna izvlače na sve načine iz tog Agrokora, dakle, kroz plaćanje savjet, sve to ne bi bilo moguće da se išlo u predstečajni ili stečajni postupak. I što bi se onda dogodilo da je ovaj postupak bio prema postojećim zakonima? Dogodilo bi se da bi otišle samo uistinu insolventne kompanije u taj postupak. A ovdje smo, dakle, iako je prvi prijedlog bio da budu, dakle, povezana društva se smatraju, što je normalno i logično i zdravorazumski, ona u kojima primarno društvo ima više od 50%. A to je smanjeno na 25%, što je nedopustivo. Potpuno je jasno bilo da je cilj nagodbe, dakle, otpis potraživanja i promjena vlasništva. To je bilo jasno. Dakle, to je bilo potpuno jasno u prvom trenutku i to znači sva vlasništva koje imaju hrvatski građani u dionicama, mirovinskim fondovima, vrijede nula. Zašto je to bio cilj? Ja ću se samo malo nadovezati prije nego što vam odgovorim na pitanje ovo kad je bio cilj očuvanje zaposlenosti. Pa evo sad prema posljednjim izvješćima navodno je 3300 zaposlenih manje u sustavu kompanija, iako se to propisuje prirodnom odljevu. Vjerujte, nije toliki prirodni odljev jer onda ne bi nedostajalo radnika sad i za turističku sezonu. Drugo, u insolvencijskom postupku vi imate dizanje plaća i u samom koncernu Agrokor i u Konzumu za 5 ili 8%. Sad sam zaboravila koje je jedno, koje je drugo. I ono što je jako zanimljivo, vi imate enormno plaćanje savjetnika za koje se ne zna što rade. Zato što stoji u izvješću da su vrijednosti, predložene vrijednosti za sad nisu dovoljno utvrđene, da postoji druge imovine koja uopće nije procijenjena, nego je u postupku procjenjivanja. Jednostavno se ne zna, nemoguće je utvrditi koliki će
još biti priljevi po određenoj imovini, tako da ja ovdje vjerujem da je cilj bio napraviti nekakav javni show, oblatiti postojećeg vlasnika Agrokora na sve moguće načine, prodati, ne znam, medveju, jahtu, srušiti toranj, šta sve ne, samo zato da se omogući eksproprijacija vlasništva. Šta ste mano pitali, prostite. Dobro, nebitno, nego ono što me zanima, dakle, sada je u Londonu potvrđeno da ima još tu pravo žalbe, naravno, da bi Ivica Todorić mogao biti izručen Hrvatskoj za postupak koji se vodi ovdje protiv njega, ali tu je zanimljiv jedan podatak izronio, da tako kažem. Dakle, DORH je potvrdio, odnosno u svojoj argumentaciji, rekao da je, su izvješća ne lažirana samo za, za 2016. 2015. 2014. nego od 2006. godine. I da je već unazad više od 10 godina zapravo Agrokor i sve njegove sastavnice da su neprofitabilne, da je, a da je dividenda isplaćivana. Postavlja se pitanje kako je to moguće, je li sustav trebao to prije znati, reagirati, upozoriti nešto, da se nešto dogodilo, ili je problem trebao narasti do ovih razmjera? Prvo pitanje je zašto uopće vjerovati tom podatku da su izvješća bila lažirana od 2006. godine. Kako se može vjerovati tom podatku? Kako se može vjerovati podatku s kojim je došao gospodin Ante Ramljak, da je vrijednost, da ne može vjerovati ni jednom jedinom broju? Kako mi uopće možemo vjerovati u vrijednost kompanije SAT, koju procjenjuju nekakvi inozemni savjetnici koji uopće upitno je da li imaju kvalifikacije za procjenu i za koga rade? Jer postoje indicije ozbiljne da su oni radili i za vrijeme Ivice Todorića u kompaniji Agrokor, pa onda pitanje kojim je sada, da tako kažem, nalogodavac. Drugo, ja vas pitam da li bi u Velikoj Britaniji bilo koji ovako vertikalno integrirani lanac dodane vrijednosti poput Agrokora doveo međunarodne konzultante koji uopće ne postupaju po odredbama hrvatskog prava i pustio ih da procjenjuje kompaniju. Osim toga, iznesene vrijednosti kompanije odstupaju za više od 100%, tako da ja doista nisam sigurna koliko su navedene vrijednosti prave. Ako ništa drugo, otvara se onda i pitanje nekakve odgovornosti ljudi koji su radili tada u koncernu, a sada su dio izvršne vlasti. Ako su baš toliko lažirani podaci da to niko nije mogao primijetiti, vidjeti ili tako. Ništa znao, meni je najdraže ništa nije znao. Porezna uprava je trebala to utvrditi, revizija je trebala utvrditi. Znači, ako je to točno, postoji puno odgovornosti. Puno imamo još doslovno 60 sekundi, gospodin Kolakušić. Samo kratak komentar. Počeli su se pojavljivati informacije. Bilo je jackpot pitanje u jednom trenutku u Hrvatskoj. Tko je pisao Lex Agrokor? Sad su se počele pojavljivati neke informacije. Kako komentirate taj sastav društva koji je to pisao? Ima li tu stručnjaka, dakle, prava? Tu ja nisam vidio ovo imena koje su objavljali. Niko ko se bavi insolvencijskim pravom. Ja, dakle, nikog od tih osoba nisam nikad vidio u nekom stečajnim pravom. Dakle, da se bavi. Ja ih nisam vidio, te ljudi. Je li bilo moguće angažirati, recimo, pravni fakultet ili ja nekoga? Mislim da se je moralo. Da se morao neki stečajni sudac, profesor prava koji predaje insolvencijsko pravo, pa barem kao ono lutke na koncu, ako ništa drugo. I za kraj, vaša ocjena ovog Lex Agrokora? Katastrofa, nije moglo gore. Ja bih ga ukinula odmah. Mislim da je manja šteta od ukidanja nego da se provede nagodba. Dobro, slovo će se... Slažem se u potpunosti. Treba će još neko vrijeme da se podvuče crta po cijeli ovaj zapravo slučaj i koliko će u konačnici on zapravo koštat, tek će, nažalost, odnosno vrijeme pokazati tko je tu zapravo bio pravo. Ako mogu dodati, ovo je jedinstven zakon po kojem gube isključivo fizičke i pravne osobe Republike Hrvatske, a dobivaju inozemni vjerovnici koji su profesionalni preuzimatelji rizika. Hvala puno na vašem vremenu za Al Jazeera. Jako lijep zaključak. Hvala. Zabrinjavajući. Poštovani gledatelji, hvala što ste pratili Kontraste. Lijepi pozdrav.